U ime organizatora želimo se prije svega zahvaliti gradu Zagrebu koji je uvijek do sada pa i danas prepoznao važnost promocije hrvatskog turizma, hrvatskih ljepota u zemlji i u svijetu. Još nam je uvijek živo sjećanje na današnji dan prije 2 godine kad smo ponosni dočekali naše dečke iz Rusije koji su nam donijeli srebro zlatnog sjaja. Tako da smo evo sretni što i danas obilježavamo 2. obljetnicu tog velikog dana. Drago nam je da je grad Zagreb inicirao, a evo i Ana nam došla ovdje, pozdravila naše putnike kojih je danas bio nemali broj, pa smo stoga i sretni što nam dolaze turisti, što se broj putnika povećava i drago nam je, kao što sam rekla, da je to baš na današnji dan kad slavimo i sjećamo se tog predivnog dana i povratka naših dečki iz Rusije sa srebrom zlatnog sjaja. Poseban je dar i čast biti u svojoj zračnoj luci, u svom gradu, svojoj zemlji, sa instrumentom, meni kao umjetniku, dočekati turiste, pozdraviti ih, zaželiti im dobrodošlicu u našu prekrasnu zemlju, odsvirati im našu glazbu, modernu klasiku, pokazati ljepote Hrvatske. Lijep pozdrav svima u ime organizatora Bez granica. Evo, kako smo prošle godine pokrenuli inicijativu da se 16. srpnja, kada je Hrvatska priredila jedan veličanstven doček našim vatrenima pri povratku iz Rusije, obilježava kao Dan zajedništva, ponosa i sreće. Evo i ove godine, nažalost u malo drugačijim okolnostima, s obzirom na situaciju ne samo u Hrvatskoj nego i u svijetu, obilježavamo Dan zajedništva, ponosa i sreće u Zračnoj luci Zagreb uz potporu grada Zagreba i Zračne luke koncertom Ane Rucner. Ana Rucner je sa velikim zadovoljstvom prihvatila naš poziv i svim gostima koji su se uputili u Hrvatsku na svoj odmor poželjela dobrodošlicu svojim skladbama.